Ova tri biblijska čitanja večeras čitamo i pokušavamo razumjeti noseći u glavi, u svojoj svijesti život fra Josipa Marcelića i njegovu posvećenost Božjoj riječi. I kad nam to dobro sjedne u um, onda nam ovi tekstovi postanu izrazito živi. Ovaj prvi starozavjetni tekst govori o jednom trenutku iz života Saula i Davida, gdje su između njih umiješale se ženske pjesme. I to je dobar tekst da nam nekako prosvijetli i da odgovor na pitanje što to žene mogu napraviti u životima muškaraca. Imate Davida koji je taman ubio tu veliku grdosiju Golijata koji je prijetio izraelskoj vojsci. Mladi, nepoznati, ali postao odmah junak i Izraelci su dobili rat sa Filistejcima i vraćaju se na trag. I izlaze žene i pjevaju, Saul je kralj, njegova je bitka, on je dobio. Ali žene su razumjele da je David veći junak. I onda su raspodijelile, Davidu su dale desetke tisuća pobijenih Filistejaca, a Saulu tisuće. Naravno, mi znamo da niti je David pobio desetke, niti je Saul pobio tisuće, to je samo slika u kojoj je posve jasno i Saulu, i Davidu, i svima koji slušaju, žene su se priklonile Davidu. Nisu one to htjele, ali svojim riječima su unijeli razdor između ovo dvoje muškaraca, nejednakih po statusu. David je tek mlad, nepoznat, a Saul je kralj, ima svu moć, ali oba su Božji ljudi. Saul je izabrani, Božji kralj, prvi, posvećen, pomazan. To znači da ženske riječi mogu unijeti razdor među muškarce. Bez njihove nakane. Što se dogodilo u Saulovu srcu? Postao je zavidan Davidu. I ta zavist je toliko ga prožela da je donio odluku da će ga ubiti. Jer mu je bilo nepodnošljivo da žene više vole Davida nego li njega Saula. I mislio je da će svoj problem, to što nije dobio takvu naklonost, riješiti tako da ukloni Davida. Što se dogodilo sa Saulom, tim važnim i snažnim muškarcem? Dogodilo mu se ono što se dogodi muškarcima kad daju pozornost ženskim glasovima na ovakav način. Izgubi kontakt sa realnošću. Sad je posve nevažno da je bio rat, da su im Filistejci prijetili, pa da su oni dobili. Sad je postalo važno jedino što žene kažu. Sad je posve nevažno da je on postao kralj i da ima svu vlast. Sve i jedina realnost u njegovoj glavi je to što žena kaže. I to je njegov problem. I on je upao u nerealni svijet. Zavist ga je gurnula da ne vidi svijet na realan način. A ako ne vidi svijet, ne vidi ni ljude. I onda donosi odluku kako mu kaže zavist. I mi imamo ovdje jednog čovjeka koji je vrlo inteligentan, vrlo pametan, kao da ga je zahvatila neka sila i iskrivila mu pogled na svijet. Ta sila se zove zavist i ona ima vrlo smrtonosno usmjerenje. Ona ide uvijek tako da uništi drugoga. I to je posve krivo shvaćeni svijet, jer on misli da će se sve razriješiti ako ukloni Davida. A što ako žene i dalje budu pjevale drugima nego tebi? Što ćeš onda? Kako se izlazi iz takvog stanja nestvarnog pogleda na svijet? Ovaj tekst kaže na dva načina. Prvi je da ima netko blizak, kao što je sin, blizak koji je sačuvao realni pogled na svijet i kaže ocu, ali on ništa loše nije napravio. To što je on Filistejca ubio, to tebi ide u prilog.
Pa ti si dobio rat. Pa tebi se ubraja da si dobio rat. On ništa loše nije napravio. Zašto ćeš prolivati nevinu krv? To je prvo, da ima netko tko je blizak, ima hrabrosti reći istinu. Ima hrabrosti spustiti ga u realni svijet, da vidi kako izgleda svijet, da ne ostane zamagljen tim što su žene pjevale, tim kako ga žene vide, tim da hoće dobiti žensku naklonost. I drugo, da je njegov sin Jonatan prvi koji uvodi Boga u razgovor. Saul je pomazanik, ali je zaboravio na Boga. To je posve nevažno. Bog mu je dao da dobije rat, on zaboravlja. Ostane jedino to što žena kaže. Nemojte misliti da ima nešto protiv žena. Riječ je više o muškarcima nego o ženama. Muškarcima se pamet iskrivi kad žene kažu jedno ili drugo. Hoću da razumijete koliku moć žena ima svojim riječima. Ona ne mora htjeti loše, ali može svog muškarca usmjeriti da ide krivim putem. Enormna je moć žene u odnosu na muškarca. To je enormna moć jer muškarac ima u sebi jedno duboko nagnuće da ženu učini zadovoljnom i sretnom. I zato ona može riječima učiniti i reći, ali ti si manji, ti nisi vrijedan, ti nisi toliko dobar kao drugi i evo vam nesreće. Izlaz iz toga je povratak u realnost kroz nekoga koji je blizak kao sin ili kao prijatelj i kroz otkriće da u našem odnosu prema svijetu, u realnom pogledu na svijet, Bog igra veliku ulogu. Zašto je to važna lekcija? Zato što kad mi uklonimo Boga, naš svijet je uklonio Boga. Ostajemo mi sa svojim sukobima, suparništvima i tim što žene hoće i neće. I ovo vam ratova na sve strane. Uklonite Boga, možete posvađati sve ljude. To je razdor koji se događa neprestano. To je važna biblijska lekcija. Vrlo važna lekcija. Ako se ona događa sa ovako pametnim ljudima, kao što je Saul, što će biti s nama koji nemamo toliko pameti. Psalam 56. uvodi nas u evanđelje koje dolazi. Evanđelje je isto tako vrlo važno i isto i njega čitamo sa sviješću koja neprestano misli na ono što je činio na dobar način fra Josip Marcelić. Smiluj mi se Bože jer me ljudi gaze. To, čitajte psalam, vidjet ćete da je to psalam koji odgovara stanju Isusa već na samom početku. Mi smo na početku Markova evanđelja. Dakle, riječ je o početnom djelovanju i ovdje je jedna mala scena koja nam je važna zbog tog da razumijemo kako su se stvari odigravale. Dakle, Isus je tek počeo propovijedati, oslobađati zarobljene ljude, iscjeljivati bolesne i glas o njemu se pročuo izvan Galileje. Kaže nam ovdje Marko da je iz Judeje, iz Jeruzalema, iz Idumeje, iz Transjordanije, iz Tira, iz Sidona, da su dolazili ljudi k njemu, svi koji su imali poteškoće sa zdravljem ili sa neslobodom. Jer se pojavio netko u čijoj blizini su bolesni mogli postati zdravi, a zarobljeni mogli biti oslobođeni. I to je bilo toliko, kaže Marko, da je Isus sam vidio, neću na kraju izići, to je prevelika masa, satrat će me. Previše ih je. I onda nas Marko poučava nešto važno sa vrlo jednostavnim rečenicama. Isus kaže svojim učenicima, četiri tek učenika, još nisu svi izabrani. To će biti sutrašnje evanđelje. Dakle, nakon ovoga će oni izabrati 12. Za sad ih ima dva para braće koje je prve pozvao. Njima kaže da priprave lađicu. Imamo dva simbola o kojima treba voditi računa kad čitamo Markovo evanđelje. Prvi je da je riječ o blizini jezera, ili Marko ga naziva more, Genezaretsko jezero, koji je vrlo simboličan. I to ima različitu simboliku, ima vrlo složenu simboliku. More ili jezero, svejedno, to mi znamo jer živimo na Mediteranu, je toliko važno da ljudi
koji žive kao što mi u Splitu živimo uz more, znaju život ovdje i gdje nema mora je sasvim drukčiji život. Ima ljudi koji na drugom mjestu ne bi opstali, ali ovdje se osjećaju dobro. Prvi razlog je zato što ima puno svjetla. Što to znači? To znači, pogledajte ujutro kad imate poluoblačan dan, kad vam sunce padne na more. Onda imate svjetlo odozgo, imate svjetlo odozdo z mora. Znači imamo dvostruko više svjetla nego li što ima tamo gdje nema vodene površine. To znači Mediteran je mjesto gdje ima obilje svjetla, za razliku od drugih mjesta gdje nema toliko svjetla. Svjetlo nije nevažno jer svjetlo mijenja raspoloženje. Vi znate da u Splitu ako nema svjetla dva dana da smo svi stumbani dole. Svjetlo je jako važno i to je vrlo velika simbolika, svjetlo dolazi od ozgo i ono u odsjaju još se pojačava. To je blizina Božja. I drugo, druga simbolika mora ili jezera je da je ono prijetnja, da ne zna što se može dogoditi, da oni koji se izlažu vjetru, valovima, nevremenu mogu izgubiti glavu. Pa će onda jezero biti isto tako vrlo jaka simbolika Božje blizine i jaka simbolika životne prijetnje. To ćete vidjeti u kasnijim zgodama koje Marko opisuje da je jezero prijetnja životna kad Isus spava, a oluja je, da onda u jednoj oluji Petar kaže mogu li doći tebi, dođi itd. Dakle, druga stvar koja je vezana uz to, drugi simbol je lađa. Lađa je, i to treba jako dobro paziti, kad god si je riječ u Markovom evanđelju o lađi, riječ je o učenicima, o uskom krugu onih koje Isus poučava. Dakle, Isus će u pravilu tražiti da ga prebace ili da idu sami s jednog kraja jezera na drugi lađicom. Znači, on da pravac kamo trebaju otići, gdje trebaju stići, ali lađom upravljaju njegovi učenici. Oni će to morati upravljati. To je za crkvu kasnije biti jako važna simbolika. Zato što je lađa krhka na velikom jezeru, zato što je treba upraviti, zato što treba doći tamo gdje Isus kaže da treba doći. E sad, on ovu svoju četvoricu kaže da priprave lađu da bi on mogao izbjeći toj masi da ga ne satre. Prva stvar koja nam pada na pamet ovdje i koju moramo vidjeti je da Isus ne izbjegava ljude koji traže ozdravljenje i oslobođenje, ali da mora napraviti odmak da ga ne bi zgnjeli. Zašto je taj odmak važan? Zato što je već na početku Isusu posve jasno da on neće moći sve ozdraviti, da on neće moći sve osloboditi, da su ljudske potrebe goleme, velike. To da Marko kaže iz kojih sve krajeva Isusu dolaze ljudi, kaže nam otprilike ovo, ljudska muka, ljudske bolesti, ljudske zarobljenosti su goleme, velike, nepregledne i svi oni traže izlaz iz toga. Dok se Isus nije pojavio, oni su bili bolesni i zarobljeni, ali nitko se nije skupljao na Genezaretskom jezeru, jer nisu znali da se to može razriješiti. Sad se odjednom u njima probudila svijest i želja da i one iziđu iz bolesti ili iz zarobljenosti da budu slobodni. Znači, kad se on pojavio, u njima se probudila svijest da može biti drukčije, da im je Bog blizu, da je moguće da im se život promijeni. I drugo što Isusu postalo jasno, to ja sam ne mogu. On nije došao samo kao Bog koji će jednim prstom ili jednom riječu razriješiti ljudske stvari. To nije način zašto je došao i to ćemo vidjeti u drugoj rečenici zašto je to jako važno. I onda donosi odluku da ova četvorica apostola uđu u lađu, da prijeđu prijeko i sutradan će izabrati 12-toricu koji će raditi isto što je on radio, koji će ići činiti isto što je on činio. Drugim riječima, traži malu grupu koja će činiti, nastaviti ono što je on započeo.
To je za crkvu iznimno važno. Crkva je na drugom Vatikanskom vrlo jasno rekla da su biskupi nasljednici apostola. Pa onda kao što je Krist izabrao 12-oricu, onda svaki od njih bira sebi pomoćnike, to su svećenici, koji čine isto. Što čine? To što je Isus činio. Propovijedaju, oslobađaju, iscjeljuju i mole. To je cijela priča. I još jedno detalj koje nam Luka govori, a to je da su zli duhovi bili vrlo bučni. Kaže da su nečisti duhovi, čim bi spazili Isusa, u toj masi koja se pojavljivala, padali predanji i vikali, ti si sin Božji. Isus im prijetio da govore to. Zašto? Pa to je točno što oni kažu. Vragovi su govorili istinu, ba naoko istinu, ti si sin Božji i on je sin Božji. I on je, to je točno. Ali on svejedno kaže, ne smijete to govoriti, umuknite. Zašto? I ovdje treba biti jako oprezan, je Marko prilično jasan, ali na neki način nam to izmiče ako nismo pozorni na tekstove. Marko, kad god pušta da nečisti ili zli duhovi nešto kažu o Isusu, uvijek nam da do znanja da oni kažu dio istine i dio laži. Da nikad ne govore istinu, ne govore poluistinu. Nikad ne kažu samo i jedino laž, osim u krajnjim situacijama, i nikad ne kažu istinu, nego poluistinu. Dio istine, dio laže. Stoga kad zlodosi nešto govore, na prva stvar je ne vjeruj. Traže šta on to laže. Što oni to lažu kad kažu ti si sin Božji? U čemu je laž? U tom trenutku nije toliko jasno, ali mi iz Isusove zabrane da govore znamo da nešto nije u redu. To će biti kasnije jasno iz njegova odnosa sa najvažnijim od njegovih apostola, sa Petrom. Zli duhovi hoće svesti Isusa na njegovu moć iscjeljivanja i oslobađanja. I to nije istina o njemu. Kad bude kasnije Isus pitao svoje, što ljudi kažu, tko sam ja, Petar će reći, ti si Mesija, ti si sin Božji. Isus kaže, to je točno, to ti je dao nebo da znaš. I odmah nakon toga Isus kaže, ali to znači sljedeće. Sin čovječi će biti uhvaćen, osuđen, ubijen. Kaže Petar, ne može tako biti. Ne to! Što kaže Isus, odlazi od mene Sotono ili stani iza mene Sotono. Evo vam Sotone koja ovdje kaže ti si sin Božji. To je i Petar rekao. Istu stvar. Što Sotona ne može prihvatiti? Da je razapet. Da je nemoćan. Da se potpuno dao. Ajde moć i može prihvatiti. Jer je vidljiva, jer je opipljiva, jer bi on htio. Ali to da se Bog pojavljuje kao onaj koji će pustiti da ga mi sataremo kao glistu, da ga ubijemo, da ga razapnemo, da on bude potpuno nemoćan. To nije mogao prihvatiti ni jedan zli duh, niti je Petar mogao prihvatiti. Petru je trebalo puno vremena da otkrije zašto Isus to govori. I sad razumijete da u ovom malom tekstu leži puno. To je velika jezgra koja nas uči važnim stvarima. Isus je došao u istinu donijeti radosnu vijest, osloboditi, iscijeliti, ali on hoće da se mi iznutra promijenimo, da mi nađemo načina kako sudjelovati u propovijedanju radosne vijesti, kako sudjelovati u iscjeljivanju ljudskih bolesti, kako sudjelovati u oslobađanju onih koji su zarobljeni. To je zadatak koji je dan njegovim učenicima, pa onda crkvi, ali to je zadatak svih onih koji su krenuli za njim. Da se ne dogodi da vjerujemo u Isusa kao zli duhovi, pa da kažemo, pa on je Bog, može sve. To nije to zašto on došao. On nije došao izvesti
neki performans, neku igru, neku predstavu u kojem ćemo mi gledati što on to sve može napraviti, a mi ćemo reći dobro ili nije dobro. On je došao zbog nas, zbog promjene našeg srca, zbog promjene našeg mentaliteta, zbog razumijevanja kakav je to Bog. Kakav je to Bog koji dolazi i dopušta da ga pribijemo na križ. Kakav je to Bog koji naoko može sve, ali hoće da mi iznutra surađujemo s njime. Zato je došao. I to je ono što možemo učiti gledajući što je radio fra Josip, što je pisao. Uzmite, čitajte ono što je prevodio, što je pisao, otkrićete isto što piše u Markovu evanđelju. I to je za nas velika i jasna uputa. Radio je ono na što ga je Bog pozvao i bio je vjeran njegovom pozivu. Evo, dao Bog da od evanđelja i od jednog zaokruženog života, jednog dobrog svećenika učimo što Bog hoće od nas. Amen.